Zdravo, dobrodošli i danas na mom YouTube kanalu Jana Mystic. Ja sam Jana, sve vas srdačno pozdravljam. Volim vas puno, šaljem vam svjetlo od ljubavi, sreće i zdravlja. Dragi moji, ovo je opće čitanje, može važiti za vas, ne mora. Uzmite ovdje za sebe ono što vama služi. Ako želite privatno čitanje, molim vas dole u opisu. Ima Facebook stranica gdje se isto tako možete pretplatiti besplatno da me pratite bolje. Za one koji se niste pretplatili, molim vas, pretplatite se dole desno besplatno da budete obaviješteni za moja iduća videa. Inače možete prošetati na mojim kanalima da vidite kojih tema već ima tamo i da nađete možda moguće odgovore u onim klipovima. Za svaki like i za svaku podršku se veselim, isto tako na vašim iskrenim pričama i komentarima. Možete mi pisati isto na mail koji je dole u opisu kada god želite. Danas ćemo imati samo jednu grupu jer sam već nagovestila, ja sam još u tehničkim problemima i bit će bolje, obećavam, bit će bolje i onda ćemo opet staviti dvije grupice, ali u toj jednoj grupi ću pokušati to tako opširno napraviti da će za najviše od vas nešto biti tu da uzmete sa sobom, nešto da čujete, nešto što je važno za vas će biti kada se uključili ovdje. Da vidimo što će se dešavati ovdje u vašem životu, što je važno da sada znate. Što je važno da znate? Nešto imate ovdje što se tiče vrijednosti, financija i vaše osobe. Vaša osoba gleda na vas i na financije, na posao, mislite oba dvoje, možda želite nešto zajedno novo početi, neku radnju, neki posao, nešto, neko poduzeće. Mislite vi koji ovdje gledate, ja pričam uvijek iz pogleda jedne ženske osobe. Muškarci, molim vas, preokrenite to. Nažalost, nema dovoljno da samo za vas pravim videa. Pokušala sam to jedan puta i uključile su, naravno, žene. Da vidimo sada, ovdje imamo u budućnosti neku poruku zbog neke prevare, neke laži, ili vam je ta poruka koju ćete dobiti što se tiče novaca iz inostranstva, ili je laž ili neka laž je iza toga. Nešto ćete saznati. Nešto ćete saznati što je važno za vas. Ja već imam osjećaj ovdje da to ide prema tome da vam je neko rekao da nečega nema, ali da ipak nešto ovdje dolazi. Neka vrijednost. I da li je to kuća, da li je to neko gradište, što je god. Neka prevara je iza toga. Neko vam želi ovdje praviti prepreke. Ili ova prevara brige u inostranstvu su vam prepreke i za vas na poslu i za vašu osobu na poslu. Ili što se tiče posla, vaša osoba ovdje misli na to da joj je rad, posao, neki projekt prepreka, prepreka njegovoj sreći i dolazi u jednu aktuelnu
situaciju. Da vidimo što će ovdje biti, jer tu se treba dovesti jedna oficijelna odluka. Možda vam je rekla vama koji ovdje gledate, vaša osoba, da ovdje će nečega biti, možda čak nekog puta, braka, novi način života i nekako ste došli iza toga da to nije baš tako kako vam je vaša osoba rekla. Doći će ovdje do jedne žalosne odluke što se tiče vaše osobe, njenog posla, njenih odluka. To će biti za vas nažalost žalosno, žao mi je. I kada ćete to saznati, izgleda da ćete dobiti neku vrijednost i onda ili će ovdje doći ipak kod vas do trudnoće ili će ova vijest što se tiče vrijednosti biti jedna podrška za jedan novi početak. Za jedan novi početak, ali nažalost vidim ovdje ne sa vašom osobom o kojoj se trenutno radi. Jer ima još jedna druga osoba u vašem životu koja si pravi brige za vas, koja si pravi brige za ove odluke. Da li je sada to vaš otac, da li je to vaš šef, možda radite nekako zajedno, surađivate. I ta osoba za koju je to isto tako žalosno kao i za vas, želi ovdje nešto napraviti da vam da kao jedan poklon, da vas pomiri, da vam kaže ja sam tu, ja sam pored tebe, mogao bi biti vaš šef, možda neki suradnik. I ta žalosna vijest bi za njega mogla biti sretna. Ove brige što se tiče ovog novca ili vrijednosti koje čekate, ta osoba gore, ona već misli na to, već razmišlja kako riješiti te stvari i kako doći do jedne pravilne odluke. To je za nju jedan aktualni problem i jako žalostan, ali izgleda da će se naći jedno rješenje. Da vidimo vašu osobu ovdje kako osjeća za vas. Kako osjeća vaša osoba za vas? Na vama je obitelj. Izgleda da je neko iz obitelji vama u glavi ko vam bi mogao pomoći. Možda vam nije mogao pomoći u prošlosti i sada se osjeća da treba nešto uraditi i to pod hitno jer vam je sada potrebno. I to bi moglo biti i to što će uraditi ova osoba sa srećom, da je to jedan dobitak, poruka da ćete to saznati i dobit ćete taj poklon. Dobit ćete taj poklon i to vam je onda stvarno karta, ulazna karta za nešto novo, nešto novo, možda čak i novu ljubav. Možda čak i novu ljubav, ali moguće je i da
ovdje onda dođe do trudnoće, da vidimo što osjeća vaša osoba za vas. A, ovdje ima flerta, ovdje vas gleda, kako ste, što radite, promatra vas, gleda ako stvarno ju volite ili ju ne volite, osjeća nekako, možda ste malo mistični, možda ste malo tajnstveni i osjeća da ne može zapravo razumjeti da li ju volite ili ne volite. Da vidimo kako vi osjećate za vašu osobu. Nekako ovdje vi osjećate kao da je vaša osoba za vas neki risk. Vi to promišljate, to vam je duhovna hrana, to bi već moglo biti to, ali kao da ovdje nešto morate riskirati, kao da vaša osoba za vas nije nešto na koga se možete osloniti ili neko sa kime možete 100% računati ili sa time računati da idete sa njim, sa njom u jednu sretnu budućnost, jer ovdje, da, treba se puno potruditi i kao da je taj putić jako, ta stazica je jako tjesna i opasna. Da vidimo zašto je to, što se ovdje događa, zašto vi to tako osjećate i da li je to tako. Zašto vi to osjećate tako? Zato jer ima ovdje nekih problema i već je bilo u prošlosti izgleda i sada se sabiraju ovi problemi i ove prepreke gdje kao da ne možete naći neki izlaz, kao da vam je to slijepa ulica, da trebate previše žrtvovati, da ima puno poteškoća, da se sve odugovlači, da ima prepreka sa svakim potezom, što želite nekako ne ide, nekako se odugovlači. Naš Jupiter je u ovnu do 9. 10. mjeseca i tako dugo vam kaže ako želiš tvoju sreću, potrudi se za nju. Ovdje mi to liči na to da vidimo kuda vodi ova veza. Čujte, vidim da vi već imate nekako pravo da ovdje sumnjate i da mislite da bi ovdje moglo to biti sve nekako tjesno, opasno, da morate nešto riskirati, jer ovdje kaže ova veza će imati svojih zamka, ima nekih lukavih prijatelja za koje kažemo ako ti je taj prijatelj neću znati ko ti je, kakav ti je neprijatelj, to znači u stvarnosti imate osobe lukave i lažne oko sebe i nekako se to neće raščistiti i bit će ovdje uvijek nekih tajna. To mi kažu karte. Da vidimo što želi vaša osoba od vas. A vaša osoba ima ovdje puno ideja, bori se i kao da uvijek traži neki novi put i ono što ne ide pokušava to opet srediti. Izgleda da vaša osoba je neko ko je kao jedan umjetnik. To vam je jedan umjetnik. Jedan umjetnik koji je
jedan umjetnik koji osjeća, koji radi sa empatijom i prema tome kako osjeća, kako vas vidi, ko je najlošije, tamo će najprije trčati, što za vas ne treba biti pozitivno, ali morate znati da će vas ta osoba uvijek podržavati, iako će trčati tamo kada će drugi trebati pomoć. To znači, morate uvijek paziti ovdje da ste vi ti koji ga trebate najviše, jer tako će odlučiti vaša osoba, tamo će ići, tamo će biti koga treba najviše. I sada vas već promatra vaša osoba i gleda što se dešava sa vama, da li ga još volite, da li ste dobro, da li vam treba više ljubavi. Sve to je za vašu osobu nekako još sumnjivo. Sumnjivo, da. Da vidimo kako misli za vas. Misli za vas da ste vi jedna čvrsta osoba. Misli za vas da ste jedna sigurna osoba, da se neko može osloniti na vas. Da ste za onoga sa kim ste zajedno, da ste sigurno jedna pobjeda, da ste jedna velika podrška i da imate veliku vrijednost. Ima jako dobro mišljenje vaša osoba za vas. Vi ste neko ko stoji čvrsto na svojim nogama i zna točno koji pravac želi, što ne želi. I da ono što nemate možete dobiti, zato se borite. A ono što se kvari, to popravljate. Uglavnom, mislim da ste vi ovdje slični kao osobe jedan drugome. Da vidimo kako će se riješiti ove stvari sa vašim neprijateljima u budućnosti. Dobro, ta partner karta nije trebala pasti baš dole. Iako je pao pas naopako. Ovdje ti ljudi će otići. Kada god vaša okolina će se promijeniti, neće ostati za uvijek. Imam psa u ruki, a ovdje laje jedan. Znači, nemojte se bojati. Idite jednostavno dalje, jer ono što vas sada ždere, to će isto proći, to je prolazno. To je prolazno. Ostanite tako čvrsti kakvi jeste. Da vidim samo još ovdje novi početak. Kakav je to novi početak ovdje? Da, to je stabilnost, to je kuća. Dobit ćete vaš novac, dobit ćete ovdje nešto što je bila prevara ili za što ste se osjećali prevareni, i ovdje ćete ići u jednu sretnu obitelj. To znači, moguće je da sa ovom osobom idete dalje i da možete dalje graditi na obitelji i na potomstvu. Da vidimo što vam kaže tako. Opa, ne smijem ja to krenuti kako se meni sviđa. Da, ovdje... A možemo... Sve karte su naopako? Nisu. Nisu. Povući će se oblaci, doći će dobre vijesti. Nešto će se otkačiti. Ovo što je sada lukavo, to će proći. To nema šanse. Biće sve dobro i ovo što se sada nekako... utvrdila neka
neka laž, nešto, neke prevare ili ste možda sa nekim ljudima zajedno koji sa kojima se ne možete spojiti ili koji su lažni ljudi. Ti neće ostati u vašem životu. Doći će jedna vijest i sa tom će se povući oblaci i izlazi sunce van, samo što ova vijest će još malo trajati. Treba ćete još malo imati strpljenja, još se malo boriti sa Jupiterom. Sada ćemo vaše sretne brojeve. Vaše sretne brojeve sada, prije nego što pitamo anđele. 19, 10, 1, 1, 8, 5, 41, 53, 8, 3 i 12. I da vidimo još samo prije Anđela, što vam želi poručiti vaša osoba? Da može. Što vam želi poručiti? Previše. Po osjećaju ću to napraviti ovako. Tako osjećam. Tako i to mora biti. Aha. Što vam želi poručiti vaša osoba da može? Ovdje ima puno toga da vam kaže. Idemo. Obećavao sam ti puno, ništa nisam držao, žao mi je. Vi znate o čemu se radi. Ovdje je nešto aktuelno, nemam pojma. Ne mogu bez tebe. Nešto ste dogovorili, on je obećao da će doći do toga, ali to nije držao. Vi ste imali snove, on je rekao bit će, bit će, bit će i nije bilo od toga. I sada izgleda ste se vi ipak povukli i rekli ste ne, ne, to je meni preopasno, ja ne mogu ovdje sa tobom po tim uvjetima dalje. Nisam bio iskren prema tebi. Naš rastanak je moja krivica. To znači vi ste se već ovdje i nekako pokupili. I sada gleda vaša osoba ovdje sa osjećajem što sam rekla, vas promatra, da li ju još volite ili ne, to je razlog. Moje srce boli za tobom, tajno plačem. Stvarno je žao vašoj osobi ovdje. Pišite mi što vam je obećala vaša osoba ovdje i nije vam držala i sada se kaje jer ste se vi povukli. Sanjam te i imam mokre snove. Vaša osoba je ovdje poludila sa vašim potezom i trenutno ne mogu dozvoliti emocije. Dobro. Drži ih za sebe. Gledam u mjesec, pijem, pušim i govorim mu ono što tebi ne mogu reći. Da, ali ne može dozvoliti emocije. Zato rađe priča sa mjesecom. Iako mu je žao i ako sanja. Želim postati netko, moram sam ići dalje. Dragi moji, te poruke trenutno izgleda da ste ovdje u nekom klinču, u nekoj raspravi, da niste zajedno i ovdje gledate na te vrijednosti. Sve se pokazalo uglavnom da je bilo sve se pokazalo da je bilo ovdje neke prijevare, nešto da je trebalo biti, a nije se dogodilo. Izgleda da će, ali biti. Bit će još i vaša osoba će se popraviti. Čestitam onima koji su se digli i otišli i rekli ako nećeš, imaju i druge majke, lijepe sinove ili lijepe kćeri, jer samo tako se nešto može pokrenuti. Da vidimo što vam preporučuju anđeli vama. Da vidimo što kažu anđeli.
Što kažu anđeli? Aha, dobro. Pazite, ostanite prirodni i dalje. Ostanite prirodni i dalje. Važno je da ipak imate suosjećaj i da i dalje sjajite sa vašim svjetlom. Da ste emotivni, da osjetite ono senzitivno, ono što se dešava, anđeli su uz vas, nemojte se bojati, vi ste zaštićeni. Nema tu nikakvih opasnosti za vas, dragi Bog je sa vama i vi ovdje ste u promjeni i doći ćete ubrzo u sklad sami sa sobom i to će vas voditi do sreće. Trebali ste uvidjeti da vam je neko se pokazao drugačije nego što je ili vam je predstavio stvari drugačije nego što je. I to je bio razlog zašto ste trebali ili trebate, oni koji još uvijek čekate i molite i plačete negdje tamo u kutu, dignite se dalje. Idemo dalje. Idemo našim putem dalje, kao što oni koji ste već okrenuli, kao što se vidi ovdje, otišli ste i vi imate svojih briga. Ne kažemo da neće teći ni jedna suza, teći će, da, ali da uzmemo svoje snage, da pokažemo tko smo, da nas niko ne može pogaziti i da to što mi želimo, da ćemo to i ostvariti i da ćemo i to dobiti. Tako dugo dok ne štetimo nikom drugome, uvijek je to zakon. Želim vam sve najbolje, puno sreće, puno zdravlja. Do drugi puta, volim vas puno.